Grazie, Šuica. Hvala lijepo. Podržala sam izvješće kolege Jörga Leichtfrieda jer teška teretna vozila odgovorna su za oko 26% emisija CO2 u cestovnom prometu u Europi, a njihova učinkovitost potrošnje goriva u većini slučajeva se nije poboljšala u posljednjih 20 godina. Poboljšana aerodinamika kabina motornih vozila omogućila bi znatna poboljšanja energetske učinkovitosti vozila, a u potpunosti podržava mišljenje izvjestitelja kako je od iznimne važnosti hitno smanjenje emisije vozila u sektoru teretnog cestovnog prijevoza. Međutim, jasno je kako poboljšanje nije moguće postići u okviru trenutačnih najvećih dopuštenih duljina utvrđenih direktivom 96/53 bez smanjenja nosivosti vozila i ugrožavanja ekonomske ravnoteže toga sektora. A kada se govori o vozilima opremljenim tehnologijom za manju emisiju CO2, trebalo bi dopustiti prekoračenje najveće dopuštene mase do 1 tone, ovisno o masi potrebnoj za tu tehnologiju. Hvala lijepo. Grazie, l'onorevole Torvalds non c'è. Quindi passiamo alla relazione Hochmark, onorevole Šuica. Finansijska kriza je